Područje Babinskog sliva i planine Tvrtkovac bogato je kulturno-historijskim vrijednostima, izvorištima Babine i Seočke rijeke, razgranatim vodnim tokovima i izgrađenim javnim vodama, mjestima za odmor i rekreaciju. Mnoge biljke i životinje su ugrožene i nalaze se na crvenoj listi Federacije Bosne i Hercegovine. Dvije tise u pepelarima ekstremno su važan prirodni fenomen. Ovo mjesto obiluje prelijepim pejzažima i vidikovcima i zbog svega navedenog, aktivisti nevladinih udruženja zalažu se za zaštitu ovog područja. U blizini Babinskog sliva i planine Tvrtkovac gravitira 12 sela. Jedno od njih je selo Arnauti, u kojem se nalazi osnovna škola Arnauti, koju pohađaju učenici okolnih mjesta, a koji nerijetko učestvuju u akcijama pošumljavanja i svih aktivnosti vezanih za ekologiju, očuvanje okoliša i zaštitu prirode.